Dobrodošli u Dnevnik Osječke televizije. Večeras se izdvaja. Sa 19 glasova za, 15 protiv i 2 suzdržano usvojen proračun grada Osijeka za 2014. u visini od 452 milijuna i 740 tisuća kuna. Gradonačelnik Ivan Vrkić rekao kako se temelji na štednji i razvoju, a ideja vodilja pri donošenju bila je socijalna osjetljivost. 31. ožujka 2014. kreće redovita zrakoplovna putnička linija Osijek-London i to dva puta tjedno. Nakon Pule, Rijeke i Zadra, Osijek je četvrta zračna luka u Hrvatskoj koju Ryanair koristi, a računaju na 30 tisuća putnika. Odzvonilo papirologiju u poljoprivredi. Predstavljena nova verzija eGAP internet aplikacije za dokumentiranje poljoprivredne proizvodnje. Sa 19 glasova za, 15 protiv i 2 suzdržana, na sjednici Gradskog vijeća Osijeka usvojen je proračun grada za 2014. godinu u visini od 452 milijuna i 740 tisuća kuna. Obrazlažući proračun, gradonačelnik Ivan Vrkić rekao je kako se temelji na štednji i razvoju, a ideja vodilja pri donošenju bila je socijalna osjetljivost. Recimo je kako su potvrđeni laureati javnih priznanja, a počasnim građanima bit će proglašeni Jacques-Paul Klein i Ivo Mažuran. Postojeća gospodarska situacija u Hrvatskoj te razina zaduženosti zahtijevaju štednju u pojedinim stavkama proračuna te njihovo usmjeravanje u razvojne projekte, rekao je osječki gradonačelnik Ivan Vrkić obrazlažući prijedlog proračuna za 2014. godinu na sjednici Gradskog vijeća. Stoga su upravo štednja i razvoj temeljne smjernice proračuna. Prijedlog proračuna za 2014. vodi računa o najugroženijim kategorijama građanstva s obzirom na rast cijena i očigledan pad standarda, osiguravajući i stanovište poboljšice u području zdravstva i socijalne skrbi. Potkrijepio je to gradonačelnik činjenicom da će iduće godine iz proračuna biti izdvojeno čak 10% više sredstava na ove 2013. Potpora sugrađanima koji se nalaze u stanju socijalne ugroženosti znatno premašuje minimalne standarde propisane Zakonom o socijalnoj skrbi, koji je dopustio jedinicama lokalne samouprave da u skladu s mogućnostima osiguraju program Plus. Grad Osijek s programom Plus namjerava ući u 2014. godinu i zadržati mjesto u samom vrhu koje čine isključivo veliki gradovi. Gradonačelnik je najavio kako će se grad morati dva puta kreditno zadužiti, dugoročno i kratkoročno. Ovaj dugoročni kredit u iznosu od 35 milijuna kuna namijenjen je kapitalnim investicijama. Pri čemu će se samo za nastavak izgradnje tramvajske pruge u Višnjevcu izdvojiti 25 milijuna. Osim toga, predviđena je izgradnja turbo raskrižja, biciklističkih staza, javnih prometnih površina i parkirališta, uređenje kulturnog središta i ulaganje u industrijsku zonu Nemetin. Za završetak prve faze uređenja industrijske zone Nemetin, prijedlog proračuna predviđa izdvajanje 5 milijuna kuna za kredite. Osim pojedinih proračunskih stavki, prvenstveno onih koje se odnose na sport, Vrkić je najavio i rezanje subvencija za gradska poduzeća na 28 milijuna kuna. Iako se očekivala žestoka rasprava i kritike oporbe, konstruktivnih primjedbi nije bilo. Najriječitiji je bio bivši gradonačelnik Krešimir Bubalo, koji je prozvao svoga nasljednika kako u 5 mjeseci nije potpisao ni jedan ugovor sa stranim investitorima. Ja vas uvjeravam da je ova vlast daleko više kapacitirana nego što se to misli i kroz to što će otvarati nekakve prostore i prema sponzorima i prema državi bitno drugačije nego ono što nam zamjeraju ovi koji nisu imali uopće jednu kartu usmjerenu prema Zagrebu nego sasvim u nekim drugim smjerovima. Nakon kraće stanke u kojoj su proučeni amandmani, gradonačelnik je svih 5 odbio, te je proračun stavljen na izglasavanje. 19 ruku bilo je podignuto za, 15 protiv, a 2 suzdržane. One kandidacijske liste grupe birača, odnosno udruge GOGO. Ne brine me, pa zamislite vi situaciju da mi uopće o tome raspravljamo. Pa to usporedite sa nekom vlasti koja je bila prije nas, u kojoj se nije nikad ni znalo ko koga zapošljava, osim onoga ko je poslao, kako se to nekad reklo, depešu i imena i stavio. I onda sad vi, neko nas uči nekakvoj demokraciji i kažu, pazite šta ste napravili. Prokomentirao je Vrkić i uzroke za takvu odluku predstavnika spomenute liste. Gogo je u pravu, a gospodin Đapić nije kriv. A zašto nije kriv? Zato što to što je postupio po zakonu. Ako je ko kriv, onda sam ja kriv samo zato što sve njih držim na okupu, a držim i na okupu zato što sjajno surađujemo i stvaramo uvjete u kojem svatko može reći što misli, a da na kraju od toga ovaj grad ima najviše koristi. Vrkić je zaključio kako je zadovoljan jer misli da je izglasani proračun realan, uputivši jedinu kritiku na razinu komentara pojedinaca. Donošenju proračuna prethodila su pitanja i inicijative vijećnika za koje su se prijavili samo oni iz redova oporbe, no odgovore na sjednici nisu dobili. Duboko štujem vaša pitanja,
ozbiljno ćemo se pripremiti, iskoristit ću poslovničku mogućnost na sva vaša pitanja odgovoriti pisano, zbog toga što smatram da danas imamo jako važnu raspravu o prijedlogu proračuna i zbog toga mislim da se trebamo okrenuti upravo proračunu. Zanimljiva rasprava uslijedila i oko prijedloga laureata javnih priznanja grada Osijeka, točnije oko proglašenja Žaka Pola Kleine počasnim građaninom. Klub HDSSB-a usprotivio se tome, konstatirajući da general Klein nema nikakvih zasluga. Grad Osijek nikad nije bio okupiran. Grad Osijek je itekako krvlju platio svoju slobodu i ostao nepokoreni grad. Na ovu svoju tvrdnju Bubalo je dobio lekciju iz povijesti. Ja bih samo ispravila jedan netočan navod u izjavi gospodina Bubala. Ja naime dolazim iz dijela grada koji je tek mirnom integracijom postao sastavni dio ovog grada. Tenje, Sarvaš, Klisa su bili okupirani za vrijeme rata. Hvala. Usprkos protivljenju oporbe sa 20 glasova za, 14 protiv i jednim suzdržanim, izglasano je kako će Žak Pol Klein ipak biti proglašen počasnim građaninom Osijeka. Prijedlozi ostalih laureata usvojeni su jednoglasno, tako će uz generala Kleine počasni građanin postati i Ive Mažuran. Zlatna plaketa Grb grada Osijeka za životno djelo bit će dodijeljena Ivici Feketeu. Zlatna plaketa Grb grada Osijeka Miroslavu Wolfu, Radovanu Miščeviću, Karlu Gorinšeku, Poljoprivrednom institutu Osijek, Dječjem kazalištu Branka Mihaljevića u Osijeku, Otos ortopedskoj tehnici te Zajednici tehničke kulture grada Osijeka. Od 31. ožujka 2014. grad Osijek, a to znači i cijela istočna Hrvatska, bit će ponovno povezan izravnom zračnom linijom s Europom, točnije s Londonom. Najveća niskobudžetna europska kompanija Ryanair povezivat će od travnja 2014. najmanje tri naredne godine Osijek s Londonom i to dva puta tjedno po izuzetno povoljnim cijenama. Od 2009. do 2011. irski Ryanair povezivao je Osijek s njemačkim Frankfurtom. Sada je najveća europska niskotarifna kompanija službeno utvrdila nove putničke linije koje će pokrenuti od početka ljetnog reda letenja 31. ožujka iz zračne luke Stansted kraj Londona. Među 12 europskih metropola i gradova konačno se nakon dugih pregovora našao i Osijek. Od ožujka 2014. kreću ponovo linije niskotarifne kompanije Ryanair prema Londonu na zračnu luku Stansted. Letovi će biti dva puta tjedno, ponedjeljkom i petkom, i to je upravo ono što smo mi htjeli cijelo vrijeme u zadnjih godinu dana, što smo nastojali da spojimo Osijek sa jednim tako velikim čvorištem, tako velikog potencijala. Tijekom pregovora s Ryanairom zračna luka se tehnički i tehnološki pripremala i dodatno opremila za novu suradnju. Uz nabavku nove opreme instaliran je i novi softver za čekiranje putnika, pri čemu direktor Marinić hvali podršku grada Osijeka, županije te resornog ministarstva. Pohvale će zasigurno stići i od strane putnika, koji će puno lakše, brže i što je najvažnije puno jeftinije, moći do Londona, ali i dalje u svijet. Ryanair je prema svojim tarifama najpovoljnija kompanija, prosjek je oko 40 eura. Ja sam siguran, kako su oni najavili, oni će zbog uvođenja ove nove linije pustiti u prodaju i veliku količinu promo karata, znači po promo cijenama koje će biti zaista popularne, oko 15 eura, tako da sa cjenovne strane sigurno će putnici biti zadovoljni. Osijek će uz Rijeku, Pulu i Zadar tako biti četvrta zračna luka u Hrvatskoj koju će Ryanair povezivati izravno s Londonom i to zrakoplovima tipa Boeing 737 kapaciteta 190 sjedećih mjesta. Ugovor s Ryanairom potpisan je na 3 godine s opcijom produženja za još 2. Ova se obnovljena suradnja čini zamašnjakom konačnog izrastanja Osijeka u značajnije zrakoplovno središte u cijeloj regiji. Mi ne smijemo sada stati samo na ovoj liniji, moramo to širiti, a svakako i sa nekim drugim projektima koji su u tijeku na zračnoj luci, kao što je postavljanje tehničke baze na zračnoj luci, odnosno hangara za održavanje zrakoplova, to će biti svakako jedan plus da Ryanair možda i postavi tehničku bazu kod nas, ali to je jedan dugoročniji plan koji ima svoju glavu i rep i nadam se da će zaživjeti u narednim godinama ako mi ove sve predradnje odradimo onako kako treba. Što se tiče redovnog poslovanja, treba reći kako dvodnevni štrajk zaposlenika Zračne luke Zagreb nisu osjetili putnici iz Zračne luke Osijek. Oni su u četvrtak ujutro redovito odletjeli prema Zagrebu, dok je iz suprotnog pravca povratak u Osijek svim putnicima bio osiguran autobusom.
Na Učiteljskom fakultetu u Osijeku održan je znanstveno-stručni skup s temom Domaća zadaća, mit ili potreba. Stručnjaci koji se bave tom problematikom do današnjeg dana nisu se usuglasili oko toga što je bolje. Učenike izvan nastavno navikavati na radne obveze ili učenje zadržati isključivo unutar zidova učionica. Jedna osječka škola još prije 10 godina odlučila je promijeniti praksu. Stigne li se u 45 minuta učenicima prenijeti baš svo potrebno znanje ili su domaće zadaće nužnost? Ove buduće učiteljice i pokoji učitelj do prije koju godinu i sami su pisali domaće zadaće, a za koju godinu će ih zadavati svojim učenicima, ili možda ne. Bez obzira što mi kao djeca možda to ne volimo i zaziremo domaće zadaće, ali mislim da je potrebno da se kod kuće izvježba, odnosno usavrši sve ono što smo radili. Ja sam iskreno podijeljen jer kao što znamo, Finska je jedna od najboljih država sa školstvom i na internetu smo vidjeli da oni zapravo ne pišu zadaću, pa onda nisam siguran. A što kažu stručnjaci? Oni do danas nemaju suglašen stav. Teško je i napraviti bilo kakvu komparaciju jer učenici se razlikuju iz godina mijenjaju. Postoje li onda konačan odgovor? Neka su optimalna rješenja i američkih znanstvenika i europskih da u odnosu na uzrast djeteta domaća zadaća mora biti 10 minuta u odnosu na razred koji učenici pohađaju. Znači prvi razred 10 minuta, osmi 80 minuta maksimalno. Mi imamo to još uvijek neuređeno područje i mi ne znamo koliko naši učenici zaista imaju zadaće. Ipak u jednoj osječkoj školi zadaća je iznimka. Posljednjih 10 generacija učenika osnovne škole Vijenac svoje slobodno vrijeme koristi uglavnom za igru. Domaća zadaća nije nužnost, ona je iznimka, a ne pravilo i ona mora imati svoju svrhu, mora imati svoj cilj, ona ne smije biti opterećenje za učenika, mora biti prilagođena učeniku da biste odradili jedan ovakav projekt i da imate vrsne učitelje i da imate ljude koji vole svoj posao, koji su spremni prihvatiti novo, koji su spremni, ako treba i eksperimentirati, spremni nositi odgovornost. Istraživanje s anonimnom anketom provedeno u svibnju među učenicima oslobođenima domaćih zadaća ponudilo je zanimljive rezultate. Oni daleko više rade na nastavnom satu, oni su daleko aktivniji na nastavnom satu, njima je jako stalo da urade ono što im je zadaća, to je ishod toga nastavnog sata, oni su dobro vođeni, to također naglašavaju. I po završetku rješavanja traže nove zadatke, tko zna. Možda u budućnosti domaća zadaća stvarno postane izuzetak, a ne pravilo. Gledajući u konstelaciji naših odnosa, ja sam za reguliranje tog područja, a ovog trenutka više sam protiv nego za, moje osobno mišljenje. U Osijeku je predstavljena nova verzija eGAP internet aplikacije za dokumentiranje poljoprivredne proizvodnje. Verzija eGAP 2.0 omogućava poboljšano korisničko iskustvo te je besplatna za male proizvođače. Prva verzija eGAP-a izašla je prije 2 godine, a trenutno ima oko 700 korisnika kojima omogućava jednostavniju dokumentaciju, integriranu proizvodnju, lakši marketing te Global GAP certifikaciju. Još prije 2 godine aplikacija eGAP pokazala je kako je odzvonilo gomilanju papirologije u poljoprivrednoj proizvodnji. Potvrdilo je to do sada i 700 zadovoljnih korisnika, a korisničko iskustvo bi trebala poboljšati nova 2.0 verzija eGAP-a. Ova verzija 2.0 koju smo danas prezentirali je posljedica zapravo svih poziva naših korisnika, svih njihovih mailova, svih naših prezentacija i pitanja na tim prezentacijama su na koncu zapravo ugrađena čitavo to jedno iskustvo. Čitavo tog sektora je zapravo implementirano u tu verziju 2.0. eGAP omogućava jednostavniju dokumentaciju, integriranu proizvodnju, lakši marketing te Global GAP certifikaciju. Naš je zadatak zapravo u tome da mi njima te birokratske mjere svedemo na minimum, a s druge strane im omogućim zapravo jednu bolju poziciju na tržištu samim time što imaju robu koja ima nekako porijeklo, koja ima nekakvu dokumentaciju. Evo, kad to uspijemo pomiriti i kad to svedemo zapravo na manju razinu posla do one koje imaju danas kad pišu rukom, onda je to zapravo jedan ajmo reći put kao uspjehu. eGAP je na raspolaganju korisnicima 24 sata dnevno tijekom cijele godine, što im omogućava da jednostavnije prate svoju proizvodnju od podizanja nasada do samog plasmana na tržište. Sve ono što je dio njihove proizvodnje, a mi smo na internetu obradili kao posebnu temu da li je to zaštitna sredstva, da li su to gnojeva, da li je to mehanizacija, da li sadni materijal, znači sve je to integrirano u tu aplikaciju i zapravo mi njima na taj način pokušavamo smanjiti taj utrošak vremena
oko vođenja računa o papirima. EGAP na jedno mjesto obuhvaća informacije o samom subjektu, resurse, nasade, proizvodne aktivnosti, pa se stvara prava slika poljoprivrednika. Mi dobijemo zapravo nekakvu dijagnozu stanja i zapravo se vrlo lako onda mogu donijeti nekakve korektivne mjere koje će dovesti do razvoja. Znači, danas bez razvoja nema naprijed, nema na koncu ni preživljavanja. Razvoj je nužan svim poduzetnicima, pa tako i poljoprivrednim proizvođačima. Obzirom je 2014. UN proglasio godinom malih poljoprivrednih gospodarstava, Agroklub za njih sprema niz pogodnosti. Osigurali smo u svojim resursima za narednu godinu izradu besplatnih web stranica za 100 pojedinačnih EGAP proizvođača tijekom 2014. Prema našem agroweb modelu. Put do tržišta preko Agrokluba bit će znatno lakši jer ovu stranicu godišnje posjeti 3 milijuna ljudi. Mi ćemo znači kontaktirati sva pojedinačna gospodarstva koje uđu u bilo koji naplatni model EGAP aplikacije će imati mogućnosti izrade web stranica, osim ukoliko već ne postoje web stranice. Tako bi hrvatski poljoprivrednici vrata tržišta EU mogli otvoriti jednostavnim potezom na svom računalu, tabletu ili mobitelu. Inicijativa zaklade Slagalica pod nazivom Fototropija, osječki srednjoškolci pomažu vrtićima, dobiva svoj sretni epilog. Fotografije srednjoškolaca pristigle na natječaj uskoro će se naći na aukciji, a sva prikupljena sredstva iskoristit će se za ozelenjivanje površina oko osječkih dječjih vrtića. Nakon što je objavljen natječaj zaklade Slagalica Fototropija, fotografijom do filantropija, koju zaklada provodi u partnerstvu s inicijativom roditelja Podrška osječkim vrtićarcima i uz podršku Centra za predškolski odgoj grada Osijeka, na današnjoj su konferenciji za novinare objavljeni detalji o prikupljenim radovima. Naime, srednjoškolci su fotografirali probleme grada te tako postajali učinkoviti članovi zajednice. Ideja je bila da mi potaknemo mlade fotografe ne samo da fotkaju ono što je problem u našoj zajednici, već i da promišljaju o tome kako da taj problem riješe. Na koji način bi oni mogli biti aktivni čimbenik promjena, pozitivnih promjena u našem društvu. Zato smo došli sa idejom da ćemo onda njihove fotografije na toj izložbi koja će biti aukcijskog karaktera zapravo prodavati. Tako da je ove godine malo za puno još malo nadograđen i zbog nešto drugačije financijske situacije. Sve će fotografije srednjoškolaca i mladih autora koji su se prijavili na natječaj biti izložene na specijalnoj večeri filantropije. 6. prosinca u Eseker centru bit će organizirana aukcijska izložba na kojoj će donatori i filantropi kandidirati za kupovinu fotografskih djela, a sav prikupljeni novac bit će doniran osječkim vrtićima za njihove zelene projekte. Izvrsna akcija ove zaklade doista će se dovršiti kao cjeloviti krug sreće u kojem male stvari znače puno. Kao i proteklih godina i ove se provodi preventivna akcija Dani tehničke ispravnosti vozila. Akcija će se na cijelom području Osječko-baranjske županije provoditi od ponedjeljka 25. do subote 30. studenog. Za to vrijeme svi zainteresirani vozači mogu obaviti besplatni pregled vozila u stanicama za tehnički pregled. Ova akcija u prvom redu ima preventivni cilj, a temeljena je na poticaju vozača da kontroliraju ispravnost vlastitog vozila kako bi sigurno sudjelovali u prometu. U potpunosti je dragovoljna i težište je na pružanju savjetodavne pomoći glede uklanjanja eventualno utvrđenih nedostataka na pomenju iz policije. Odbojkaši Mursa Osijek nastavljaju seriju neuvjerljivih ovosezonskih igara. Nakon posrtanja u prvenstvu 1. A Hrvatske lige Mursa Osijek poražen je u prvom susretu četvrt završnice nacionalnog kupa. Osjećani su gostovali u Karlovcu gdje je istoimeni domaćin slavio pobjedu 3-1. Po setovima bilo je 25-23, 18-25, 25-19 i 25-21. Ovaj se poraz ipak može ispraviti jer se uzvratni susret igra 27. studenog u osječkoj dvorani Gradski vrt. Mursa Osijek za prolaz na završni turnir Hrvatskog kupa mora pobijediti 3-0 ili 3-1, a nakon toga je u dodatnom zlatnom setu koji se igra ako omjer osvojenih i izgubljenih setova nakon uzvrata bude izjednačen. U 8. kolu 1. Hrvatske malonogometne lige momčad Osijek Elme gostuje kod Zagrebačke Uspinjače. Iako će u Zagrebačkoj dvorani Sutinska Vrela nastupiti oslabljeni neigranjem reprezentativca Dakića, Temetera, Kajfeša i Mlinarevića, Osjećani se nadaju kako bi mogli osvojiti bod ili sva tri protiv povratnika u elitno haklersko društvo. Nakon 6 odigranih utakmica u dosadašnjem dijelu prvenstva momčad trenera Marina Smoje osvojila 8 bodova te se nalazi na 7. mjestu među 11 prvoligaških sastava.
Susret Uspinjače i Osijek Elma počinje u 20:45. I na koncu o vremenu. U subotu će na kopnu biti pretežno do posve oblačno i kišovito. Najmanje kiše pašće u Slavoniji i Baranji. Na kopnu će puhati umjeren sjeveroistočni vjetar, u Slavoniji slab istočnjak. Jutarnje temperature na kopnu će biti od 2 do 8, a najviše dnevne temperature bit će od 5 do 13 stupnjeva Celzijevih. Toliko u Dnevniku Osječke televizije. Pozivamo vas da ostanete i dalje uz naš program. Lijep vam pozdrav!